Stjepko Rošin, dizajner, Spličanin, Hrvat s međunarodnim ugledom na području dizajna i brendiranja. Gost je Budnice u četvrtak, 26. svibnja u 20 sati. Uspijeva li Hrvatska svijetu predstaviti svoj identitet i simboliku na poželjan i prihvatljiv način 30 godina nakon međunarodnog priznanja Hrvatske? Pokušat ćemo doznati u Budnici sa Stjepkom Rošinom.